Predstavnicima Pikado kluba Pojane jučer su u centru mjesta predani ključevi prostora namijenjenog za trening kluba. Radi se o vrijednom prostoru u sklopu bivše škole uz nedavno otvorenu trgovinu radnika Opatija. Ključeve kluba preuzeo je Giuliano Klanjac. Ovo raduje, evo, ovaj Pikado klub, to nije samo za mlade, nego je sve za one ki se kao mladi osjećaju. Prema tome, ja ću isto danas malo probati igrati, tako me zapježak i put ću skučiti malo do Pojan, isto na jednu malu igru Pikada. U ime Dražena Galeša, predsjednika kluba i Mane i svih naš pikadisti, treba se zahvaliti prvenstveno gradu Opatiji i našem gradonačelniku Zumiću na ovim prostori koji će nam biti od vele važnosti za klub. Isto tako da imamo tu i udrugu Pojane, također taj prostor će nam puno značiti radi raznih dogovori i svega tega skupa. Na vele vam hvala i nadamo se daljnjoj dobroj suradnji. Hvala. Evo, danas smo pokazali da grad itekako brine za svoje mlade. Jučer smo otvorili malo dječje igralište, danas smo otvorili jedan Pikado klub jer smatramo da i omladina treba imati svoj klub, treba se baviti sportom. Sve one koje možemo maknuti sa ulice, sport je najbolji način. Prema tome, grad je nastaviti u tom smjeru. To je najbolja prevencija, nema bolje od ove.